Nenad Aleksić Ša i Mijuna Jovanović su imali još jednu svađu tokom sinoćnje žurke. Ali po svemu sudeći sve se završilo dobro, a reper je prešao i preko činjenice da će Mijuna gostovati u emisiji Miljene Kulić, gde će razgovarati o bivšem dečku Stanislavu Krofaku Panteri. Odmah nakon svađe Mijuna i Ša su otišli da se istuširaju. Međutim, čini se da su zaboravili da ukoliko je u toaletu više od jedne osobe, kamere prate svaki detalj pa su se opustili i prepustili strastima po duše. Ovaj snimak ubrzo je završio na društvenim mrežama, a kako su bili potpuno goli, bila je neophodna i cenzura. Na što mi Juna definitivno neće biti ponosna, s obzirom da tvrdi kako ni seksualni odnos pred kamerama nikad sebi ne bi dozvolila. I sebe izdvaja kao jednu od najpoštenijih devojaka u realitiju ikada. Ti ako odeš u emisiju kod devojke koja ti psuje majku svaki dan da pričaš o Stanislavu, onda nisi normalna. Ti, ako ćeš kod Miljane da ideš osobo, nisi normalna. Meni takva nisi potrebna. Ti se igraš sa mnom, ovo nije normalno, rekao je Ša. Nemoj da mi držiš predavanja, ti si prvi dobar sa Miljanom, rekla mu je Miona. Ja ću ti držati predavanja, radi šta hoćeš, ali ja ću otići. Ne trebaš mi takva da pričaš o bivšem dečku. Nastavljao je reper svađu. To je tvoja drugarica, ona je dolazila kod tebe kući i ti je stalno grliš. Pritom neću pričati samo o bivšem dečku, odbrusila je Miona.